svjedočim, vlaseničke junske kiše svakodnevno su spirale krvavu vlaseničku zemlju. Kroz kišnu zavjesu u tom ljetu nastajale su kompletne porodice, odvođene, ubijane, nestajale. Najveći broj djece ovdje je ubijen, ovdje u Sušici, u Vlasenici. Ubili su preko 2000 očeva djeci koja i danas kao odrasli ljudi pričaju o istini, o Sušici, pričaju istinu o Vlasenici. Najveća satisfakcija preživjelima su njihova djeca. Danas odrasli ljudi sa univerzitetskim diplomama, profesora, magistara, doktora. Da se ne zaboravi, da se ne ponovi Sušica. Pozivam gospođicu Nerminu Hadžiomerović da vam se obrati.